Kako saznajemo, riječ je o mještanima Kasetića koji su traktorom ušli u obilježeno minsko polje i tom prilikom aktivirali minu PROM-1, inače jednu od najopasnijih minsko-eksplozivnih sredstava sa visokim rizikom smrtnih posljedica. Nije zabilježeno ni jedno preživljavanje, dakle ranjeni su sami su izašli na sigurnu površinu, a mi trenutno čistimo prilaz do mjesta nesreće i površinu oko mjesta nesreće kako bi tužilac mogao izvršiti uviđaj, te kako bi traktor koji je ostao na licu mjesta mogao biti izvučen na sigurnu površinu. Više od 11.000 kvadratnih kilometara ukupna je minirana površina na teritoriji općine Hadžići, a skoro 23 godine nakon rata nije se mnogo uradilo na deminiranju ovog lokaliteta. Konkretno na ovom području, očigledno da ta površina nije deminirana, a plan je da se ona očisti te da se otkloni opasnost po mještane ovog naselja. Postavljeni su natpisi da se radi o minskim poljima, međutim ljudi se često ne pridržavaju upozorenja i ulaze rizikujući vlastiti život. Mještani Kasetića tvrde da su upoznati sa opasnostima, ali mnogima su šume u okolini jedini izvor egzistencije. Išli su u sječu drva i ljudi nisu ni svjesni da je to još uvijek zagađeno toliko minama, da nisu svjesni da će svaki dan možda neko strada da je to tako masovno. Ljudi znaju da ima mina, ja poču mi, nije ni sigurno, ali eto, svi je to da. Da je riječ o opasnom području govori i podatak da je prošle godine na istoj lokaciji pronađena i uništena aviobomba iz prošlog rata. Zemlja smo sa najvećom stopom zagađenja minama, čime je život stanovnika u stalnoj opasnosti. Zato je potrebno učiniti dodatne napore u uklanjanju i uništavanju mina, jer označavanje rizičnih mjesta je privremeno, a ne trajno rješenje, naročito u gusto naseljenim mjestima.